portali, dakle, ne možeš ti, to sigurno nije hrvatska televizija, Jutel. Cijela obitelj je jedan obiteljski kombinat koji radi za, baš kombinat, kao seoski kombinat, koji radi za Plenkovića. Tata radi putopisne reportaže, mater je urednica na, to, na Jutelu, Sinek, gospon Sinek, Jutel Bata je tvoj prvi savjetnik. Vjerojatno mu je taj klinac savjetovao da kaže da je ovo, kako je rekao, diverzija. Mislim, to je ono, to je govor, ne znam, Krigera iz Otpisa. Diverzija. Kakva diverzija? To je netko...